Dakle, ja nekako, vi znate da ja svim opcijama pristupam razumno i nastavim biti razumna i ovim trenucima i ne širiti bilo kakvu paniku. Ali ajdemo nekako uvijek poći od onog što je postojeće stanje. Postojeće stanje je sljedeće, da se je dron srušio u centru Zagreba, da taj dron nije neki mali dron, da je taj dron veličine omanjeg autobusa, da ne bi bili, nismo znali, da je on, ako su informacije i malo točne, došao iz Ukrajine do Hrvatske, da je pri tom preletio šume, polja, nizine i srušio se u centru Zagreba. Ključno pitanje kako je to moguće, ključno pitanje da 20 i nešto sati od kad se je dron srušio, taj dron koji nije onaj neki mali dron s kojim se neko igra, nego je ozbiljna stvar, da nemamo niti jednu informaciju. Dakle, ne želim ni u jednom trenutku širiti bilo kakvu paniku, ali idem od postojećeg stanja koje je ovo što sam rekla. Dakle, mi u ovom trenutku moramo imati informaciju, moramo znati kako se je to dogodilo i moramo iza toga zaista dati ključni odgovor kako je to uopće moguće da je on doletio i tu se srušio, jer ja na te nekakve slučajnosti baš i ne vjerujem. To znači aktivirati sve ono o čemu mi raspravljamo. Mi u Saboru smo jučer između ostalog raspravljali ali o cyber sigurnosti u kontekstu nečeg drugog. Kad je bio proračun, dala sam amandman na proračun da se sredstva za cyber sigurnost povećaju. Iz jednostavnog razloga, jer bez obzira nikom nije palo na pamet da će biti ova agresija Rusije, ali su stvari drugačije, stvari se događaju drugačije. Sad kad mi ovdje razgovaramo, satelit točno gore koji leti zna da mi ovdje razgovaramo koliko nas ima i otprilike koliko smo stari. To samo govori o toj maksimalnoj nespremnosti. Znate, jedno je bildanje mišića, jedno je pokazivanje, a drugo je stvarno stanje. Dakle, dron veličine omanjeg autobusa se srušio u centru Zagreba, a pritom preletio ne znam što sve ne. Može li ovo biti povod da se NATO jače uključi i može li to biti isprovocirani povod da se NATO jače uključi? Dakle, apsolutno je ovo određeni znak. Ja ne vjerujem da je u slučajnost, ne vjerujem da se to moglo desiti slučajno, ne želim niti u jednom času širiti paniku. Ali, dajte da slušamo što Putin govori. Mi cijelo vrijeme ne želimo čuti sve što nam on kaže. Nismo htjeli čuti ni kad je Macrona pozvao za stol i kad je govorio o tome. Dakle, on cijelo vrijeme najavljuje što će govoriti, što će raditi. Prema tome, ajdemo slušati i ajdemo se dobro pripremiti. Ne govoriti, ne rješavati to, nego ajdemo vidjeti što imamo. A zaista u ovom slučaju pozvati i najjače stručnjake na to i reći, ljudi moji, nama se to desilo u centru glavnog grada. Nije slučajnost. Gledajte, ja sam sigurna da se to desilo i u drugim članicama NATO-a, između nas i Ukrajine, između ostalog je i Mađarska, imamo 30 članica NATO-a. Dakle, nisu te stvari jednostavne i ti odgovori nisu jednostavni, niti ja mislim da treba biti, niti mislim da treba odmah reagirati, ali mislim i sigurna sam da cijeloj situaciji treba najozbiljnije moguće pristupiti. Hvala.